Sve vas rado jutros pozdravljam. Svi ste vi jutros došli iz kuće. Ne vjerujem da je neko došao s kolodvora, da je tamo noćas spavao. Dakle, svi ste došli iz svoje obitelji. To je nešto najbolje, najtoplije i najvažnije. Jedan mi je dječak jednom rekao, velečasni, što je u našoj obitelji hladno. Pa zašto? Jel grijete? Ma ne, ništa u nas ne valja. Ja ne bi najradije došao u tu kuću. Hladno. Dragi prijatelji, ja sam iz obitelji. Imam tatu i mamu. Hvala im za to. Imam svoju obitelj, crkvu Isusa Krista. Vi imate vašu obitelj, tatu i mamu, ako su živi, hvala Bogu. Ako imate svoju obitelj, to je svetinja. Nema veće svetinje. Znate vi što se krade? Zlato, srebro, dijamanti, jer je vrijedno. Na šta se napada? Na obitelj. Zašto? Jer je vrijedna. Jer je važna. Tata i mama su važni. Ne dva tate i dve mame, to ništa. A zašto je to tako? Jer je tako zamislio Bog. Stvori i muško i žensko. Ne dva muškarca, nego muža i ženu. Adama i Evu i kaže rastite i množite se. Eto. Napunite, dakle, nakon vas da bude opet netko, ne s vama da završi svijet. Danas bi, kako neki žele, trebao s nama završiti svijet. Jer ko će rađati djecu? Ko će odgajati? Hoćemo sve ustanove i institucije kao Svetana otvoriti, pa nek tamo budu djeca, roditelji se šetaju. Ili ćemo reći tata i mama, znate li kako je to ime? Najljepše ime. Dijete kad prvo kaže mama, a mama do neba leti. Progovorio Pero. Tata. Koje su to riječi? Pa Bože, hvala ti što si tako zamislio. I šta sad mi se petljamo u tu Božju zamisao? Hoćemo drugačije da izgleda. Ne treba tako. Zato smo mi jutros ovdje da se uteknemo svetoj obitelji. Žele obitelj uništiti. Razne udruge napadaju crkvu. Znate ko je jedini još branitelj obitelji, institucije obitelji? Crkva. Jedna sveta katolička apostolska crkva se bori koliko može i zato imamo ovdje sakrament svete ženidbe. Zato mladi ljudi dolaze ovdje sakrament sklopiti, da budu zajedno, da posveti i Bog ozgor. Kada vi ste sad posvećeni, vaša tijela su posvećena, vaše misli, vaša srca su i sad budete zajedno kako god bude. Nemojte misliti sad, mi ćemo biti neko vrijeme pa ćemo otići. Ne, to je kukavičluk. Mi znamo da je svijet podijeljen, rascijepljen. Narod sve teže živi. Obitelj je podijeljena. Ja sam podijeljen. Malo Bogu, malo sebi. Čovjek je podijeljen. Ima jedna knjiga, zove se Čovjek u sebi podijeljen. Ako je nekad nađete, pročitajte. Ovako. Po sredini dva lica. Podijeljen. Između dobra i zla. Ljudi su podijeljeni, ljudi hoće uživati, hoće živjeti. Ne može. Mama nema kad uživati, ona nema vremena. Mama koja ima dvoje, troje djece, tata, nema šanse. Uvijek neko plače, uvijek se neko budi, uvijek mama kaže ja bi jeo, ovaj kaže ja bi u WC, ovaj kaže ja bi u školu, ovaj kaže nemam torbe, ovaj kaže ne mogu danas ići, bolesna sam, 100 mnogi, sve tata i mama rješavaju. I dakle, mi smo danas došli na susret s Gospodinom i tu počinje naša radost. Idealna obitelj je onda
kad susretne Boga. Kaže jedan dječak, pita mene, časni, znate li vi šta je najvažnije u našoj obitelji? Pa rekao da imate dobre patike, dobar auto, da vam je kuća lijepa, uređena, 5 borova u kući, da imate prasetine, pečenke, puretine. A ne, niste pogodili. Rekao, šta je najvažnije? Najvažnije je kada ja vidim mog oca da molim. To je najvažnije. Svaka mu čast. Ja nisam pogodio, on je pogodio. Zna dijete ko čuva obitelj. Ne prasetina. Kad moj tata moli na večer, ja mu kažem, i ujutro, nisam znao da treba i ujutro. To su vrijednosti. I zato smo mi danas, crkva je rekla, ajmo uvesti blagdan Svete obitelji koja je zaštitnik, koja je nositelj, čuvar naše obitelji. Nemojmo mi ići koje kuda ima ti novi svetaca, ja nisam ni ime čuo. Samo se vratite Svete obitelji Isusa, Marije i Josipa, stavite sliku. Roditelji, stavite tu sliku ispod spavaće sobe, ne vidim nijako blagoslov kuća, nema je. Moji roditelji su imali po selima, prođite slavonskim, svugdje ima Sveta obitelj, ili srce Isusovo i srce Marije. Da stavimo te, ne budu, ne neke kljove, neke potkove, nemojmo to stavljati, to nije za našu kršćansku kuću, to ništa ne štiti, to je protiv vrački, uroka i gluposti. Zato molim Svetu obitelj na početku, da zaštiti sve naše obitelji. A vidjet ćemo kasnije zašto. Naš svetac Stepinac je rekao, ovo je vrlo važno znati. Dokle god bude hrvatska katolička obitelj utjecala se Gospi, neće se raspasti. Pa sigurno da neće. Pa Gospa je zaštitnik, Gospa je majka, Gospa je rodila Sina Božjega, Gospa je bila pod križem, sve razumije, sve zna, kad još apreš majko, vidi kako mi je teško. Zamisli neka majka koja ima invalidno dijete. Koje su to teškoće? Jedan mi je čovjek pričao, žena mu je začela dijete i rekli su da će biti invalid kad se rodi. Kaže, nisu noćima spavali. Odlučili su da dijete žena abortira. A onda on jedan dan došao ženi i rekao, ženo, što je Bog dao, mi ćemo primiti. Rodila žena zdravo dijete. Ste vidjeli? Nemoj ti, ba Bog će to, iako je grbavo ispraviti, ali ti Bogu predaj, Bogu povjerite, dragi muškarci moji, ljudi, stariji ste i koji i ja. Ma molimo Boga. Danas je veliki blagdan, za obitelj veliki blagdan. Danas je dan obitelji. Danas je dan tate i mame, oca i majke, muža i žene, djece. Zato jedan je također rekao svom ocu, a to ću i ja vama danas reći, tata, kad dođeš kući s posla, pozdravi nas sa hvaljen Isus i Marija. Znam da si umoran, ali možeš toliko reći, jer dosta mi ovih pozdrava bezbožni, tata, reci hvaljen Isus i Marija. I kaže, tata, kada je hvaljen Isus i Marija, mi svi kleknemo, evo tate našeg. Ste vidjeli šta je obitelj? Svetinja, ti si svetinja, što si mama. Ma to je svetinja, tata je svetinja, svećenik je svetinja, sveta obitelj je svetinja. Dragi prijatelji, vjerujem da u ovom smislu smo svi griješili i mi u crkvi baš nismo se toliko trsili. Jesu neki, da nam obitelj bude najvažnija, pa vas molim i sebe i kao svećenika i vas, vjernike, da sada prije svete mise kažemo što smo sagriješili u tom smjeru. Da vi kažete što ste u svojoj obitelji sagriješili. Recite sebi u savjesti, to nismo napravili. Da to basite i od danas počnete surađivati sa svetom obitelji. Dragi narode Božji, dragi obitelji, pozdravljam vas onako kako onaj dječak rekao, hvaljen Isus i Marija. Reče mi jedan dječak jučer,
što volim kad moj tata ide u crkvu. I kaže, pozdravi mog tata, on će biti jutros, ne znam, je li tu, ne vidim ga. Kaže, sretan sam kad moj tata ide u crkvu. Pazite, dijete. Zašto? Jer on zna da tu nešto je drugačije nego što je na ulici. Zašto? Na ulici reže, viču protiv obitelji. Nema što sve već nisu smislili, što nisu nakaradili, što nisu pripremili, kakve tekstove, kakve filmove. Sve su učinili da ne bude obitelj. To je strašno. Ja se divim obiteljima koje ostaju zajedno jer to je herojstvo. Ali, također, mora biti iskren, nije nekad lako biti u obitelji. Netko od parova bračni ili muž ili žena živi nakaradno, ne brine o obitelji, psuje, pije, živi raskalašeno, kocka, stanuje na stadionu, stanuje u gostionici i da kako, s tom osobom je teško živjeti. Pa dođe do rastave. Pozdravljam ove koji su u takvom stanju bili i otišli jedni od drugih. Stavljam je ovu misu. Nije im lako. Nije lako biti tata i mama. Djeci. Nije. A to je sve to da se razvali to sveto. Zato vas molim, ne slušajte ulicu. Ne gledajte filmove, ne gledajte serije, molim vas, serije su zlo, serije su đavolska izmišljotina. Pa tamo se, kaže meni neka baba, pošla ja to gledam, sinko moj, pa tamo se samo rastavi i sastavi. Ja bi ti mislila da se sastane, oni se rasta došli. Ne gledaj, kaže baba, više ne gledam. Gledam molitvenik. Čitam neku knjigu, neki glasnik srca Isusova. Imate li vi kod kuće kakve novine pobožne, pitam vas. Ja vjerujem 2% nema. Zašto? Ne treba. Ne čitamo ništa. Nemamo informaciju o crkvi, nemamo informaciju primjera šta se događa recimo u Prkovcima, u Zagrebu, u Rijeci, kakva obitelj se pojavlja dobra, kako se bori, kako je ona pobožna. Ne čitamo. Nego gledamo televiziju. Zašto često puta dolazi da ne mogu zajedno? Ovih dana, danas valjda i jučer, je nekakva izborna šutnja. Ne smiješ pričati. Ja smijem ovo pričati, ali ne smijem onima drugim stvarima i neću, mene to ne zanima. Izborna šutnja. Zašto? Da se pripremite da znate koga ćete zaokružiti bez veze. Zato treba izborna šutnja. Ne vjerujem. Ali pazite, ja bi sad si razmišljam, kad sam to malo čitao, trebala bi ta šutnja biti prije vjenčanja 7 dana. Pa da momak i cura razmišljaju je li taj izbor dobar. Je li to stvarno ta osoba ili je baba rekla, ćaća imate li zločesti, kaže jedna meni, ma morala sam otići, nisam mogla u kući više i našla sam još gore od onog ćaća. I sad gotovo. Bježim iz nečega da odem u gore. Ne bježi, nađi. Teško je naći. Ja vidim curice, dečki koji malo vrijede, velečasni, ostaću sama. A to je najgore. Najgore, najpogibeljnije na hrvatski narod, njegov opstanak, ako ti cure i dečki ostanu same, a šteta barem jedno dijete da imaju. To je navala, strašna navala. Zato vas molim da nastojite i nastojimo svi pomoći tim mladim ljudima, ponavljam, 7 dana šutnje, da vidi da li je ta cura dobra. Mislim, dobra, ljudski dobra, vjernički dobra. Negdje sam ja imao jedno vjenčanje, pa doveo taj momak neku curu, kaže, evo, ja sam doveo, ja bi to vjenčao. A kako misliš vjenčao? Pa kažem, je li krštana? Nisam ja ništa pitao, nemam pojma. Sve znao. Nije pitao, a ide 5 godina s tom, je li ona krštena? Ništa. Sad ti, svećeniče, upućuj, ispravljaj, pomozi, pomagaj da tu nešto bude, ali neće ništa biti jer je to sve zapržilo, zagorilo, iskrivljeno. I kaže, morate vjenčati. Morate vjenčati nas, mi hoćemo. I za mjesec dana nema više braka. Zato sveta obitelj Isusa
Marije i Josipa. Isus izgubio se u hramu. Pazite vi ovo, 3 dana je bio u hramu. To je nevjerojatno. Bog otišao u svoj hram, u svoju crkvu, u svoje mjesto gdje se moli, a oni se zabrinuli. Daj Bože da se svi naši dječaci izgube u crkvi, a ne u parkovima, u nekim rupama gdje se sastaju po noći, sad će doći Nova godina, pa to poludi sve. Joj, di ideš na doček, a meni kosa raste iako već opada, di ideš na doček? I tamo sve ode nizbrdo, sve. I najbolja djevojka na dočeku se vrati loša. Vratite se u obitelj. Vratite se u obitelj svoje oca i majke, to je važno jer nikada nećemo naći Josipa koji šuti. Šutnja, to sam htio reći. Josip šuti i uzima Mariju i najveći novinar, znate koji je najveći novinar na svijetu bio? Gabriel. Anđeo Gabriel je navijestio Mariji da će roditi, onda su počeli pjevati. To je novinar, ne ono dakle danas kažu, pa sve treba da se zna, javnost treba da zna. Ko je tamo pogazio mačku? Zašto treba da zna? Ne, ali javnost nije trebala znati da se Isus rodio. Javnost ne treba znati da je sveta obitelj temelj naše obitelji. To je utočište, to je skladište, sklonište, to je zaklon. Tamo treba ići, dragi prijatelji. Recite vašoj djeci, nema i danas sad ovdje, recite njima, idite svetoj obitelji, idite Mariji, idite Josipu, tamo je zaštita. Ne na televiziji, ne u filmovima, ne u knjigama. A treba to dokazati, nije lako. I mi često puta razmišljamo kako bi trebalo biti dobar, a na tome ostanemo. Jedna priča iz Amerike, kako izgleda kad obitelj ne valja. Jedna Karin, curica, živjela u obitelji bez vjere. Djetetu nikada nisu ništa rekli o Bogu. Dijete je bilo godinama uz roditelje i jedne večeri roditelji su se posvađali. Otac je ubio majku pa sebe, a dijete je to sve gledalo svojim očima. Neka pobožna obitelj preuzela je tu curicu, vodila je ta pobožna žena dijete u crkvu. I jedanput u crkvi, zapravo u školi, kad je došla u školu, učiteljica je pitala djecu, pokazala im je sliku srca Isusova. Znate li vi koji je ovo čovjek? A ta curica, što se roditelji ubili, kaže, pa je li to onaj čovjek koji je mene držao za ruku kad je moj otac ubio moj majku? Nikad vidjela nije, ni čula. To je taj. Mene držao da izdržim to. To je obitelj, to je svetinja. To je taj čovjek koji drži za ruku njega. Ne ubijaj majku. To je Nazaret. To je ta tišina. Tu se sazrijeva, u tišini, ne u galami. Dragi Bože, hvala ti za tu obitelj. Hvala ti za one koji se mole. I onda da kako dolazi do velikih promašaja. Prestaje se moliti. Ja nekad pitam, a i među vama neke muškarce, ha molim kad dođem u crkvu, eto ti. Koliko će ja nemam to običaja, šta će mi to? Moli žena, kaže, aj dobro, bar žena. I da ne bude baš to često puta, vi se sjećate, ja sam živio sam u obitelji, pa nisam to baš naučio. Žao mi je, ali tako ispalo. Ali gdje imate velike obitelji, ja sjećam iz početka, kad sam došao na župu, bilo je po 10 u kući. Po 2 snaje, po 3 snaje, tata i mama, didi, baka, djece, puno dvorište, to je bila ekonomija. To je bilo
zaista ognjište, to je bila zaista zajednica. I kad oni krenu u crkvu, njih 10 dođe, odmah 5 lupa za ovo. To je obitelj, to je zajednica. Te zajednice više nema. Neko je učinio to da mi odemo, raselimo se, svugdje ne bi se nego u Hrvatsku. Ajmo narod, ajmo svugdje. I tako priča netko kako su dvoje mladi ljudi imali roditelje, osobito tatu koji je bio star, pa znate ono i ja nekad nešto raspen, kod objeda ispane nešto, ne može sve držati, pospada. A onda kaže taj stari je drhto mu ruke, imao je Parkinsa, pa sad ispane meso, sad ispane vilica, pa jednom mu je on ispao mu tanju, razbio sve na sebi. I kaže, snaje sin, ajde ti stari, mi ćemo tebi u ćošku tamo meti jedan astal, pa ćeš tamo jesti. Stari su popio i kupe mu drvenu onu zijevu koju ne može razbiti. A onda kaže jedno jutro, imali su sina, ide sin, nosi jednu dasku, fosu, ko ova klupa. Šta ti sine s tom daskom? Kaže, tata i mama, iz ove daske ćete napraviti 2 zdjele drvene iz koje ćete jesti kad ostanite. To je to rekao. A kaže, tata i mama, vidi kako poučava, stari vraća se u kuću. Ti ćeš jesti iz toga. Tako oca svog poštuješ. Nek drhće, tvoje. To su ta jela, to su te naše gluposti. Mi se odmah riješimo nekog ko je drhti, ko je slabiji od nas. Čuvaj ga, on je tebi blagoslov. Dragi prijatelji, vratimo svetu obitelj iz Nazareta u naše obitelji. Vratimo Isusa, Marije i Josipa. Oni su čuvari, oni su zaštitnici. Mi ćemo se raspast, ne dajte, čuvaj. Nek oni udaraju, nemojte se vi raspast, čuvajte to. Ako ikako možete, ako se raspane, barem idite u crkvu, idite, molite Boga, nemojte ostati bez vjere. Sveta obitelji, budi zaštitnica naše hrvatskog naroda i naše hrvatske obitelji. Amen. Hvala si, Marija.